Ukoliko ste ovih dana prilikom šetnje primijetili plovilo koje nizvodno pa uzvodno neumorno ponavlja rutu od obale do sredine korita Save, iste naišli na puke zaljubljenike u rijeku. Geodeti s mjernim instrumentima na obali daju naslutiti da se tu ipak obavljaju ozbiljna mjerenja. Prema ugovoru s lučkom upravom, tvrtka MIG obavlja hidrografsku izmjeru korita Save od malog gradskog kupališta do prvih splavi uz obalu kod popularne splavarske ulice. Za potrebe projektiranja pristana, dakle, broda na koji bi ili uz koji bi pristajali svi kruzeri, za koje vjerujem kao i vi da će konačno krenuti ploviti Savom i zadržavati se sve više u Slavonskom Brodu. U ovom trenutku moje kolegice i kolege rade na nekoliko lokacija. Dakle, prvi je hidrovski dio sa brodicom, posebno opremljen za samo izmjeru dna korita. GPS tehnologija sa sonarom, dakle u realnom vremenu dobivamo na svakih 10 cm koordinatu i izgled korita. I naravno u ovom drugom dijelu ove druge ekipe koje mjere samu obalu. Nakon što je obavljen terenski dio posla, svi podaci prikupljeni mjerenjima poslužit će za izradu 3D prikaza korita Save u tom dijelu toka. Prilikom hidrografske izmjere koristimo akustičnu metodu mjerenja dubina. U istom trenutku mjerimo i dubinu i položaj ekosondera ili te sonde. Na osnovu obrađenih podataka, filtriranih podataka i uredskom obradom, prva stvar koju trebamo učiniti je analiza pouzdanosti podataka koje smo mi izmjerili. Naknadno dolazi obrada i izrada raznih 3D modela. Podati će se ove hidrografske izmjere usporediti sa svim proteklim hidrografskim izmjerima korita rijeke Save na onom području kako bi se utvrdila i promjena morfologije dna korita rijeke Save nakon poplava koje su se dogodile ove godine. Sama hidrografija u Hrvatskoj nije područje za koje se iskazuje previše zanimanja, no mladi stručnjaci poput ovih iz Slavonskog Broda trude se to promijeniti. U lipnju ove godine naime sudjelovali su na Svjetskom geodetskom kongresu u Maleziji gdje su predstavili hidrografske izmjere rukavaca Drave. Pa evo da se pohvalimo, na našem predavanju je bilo najviše ljudi od svih mogućih predavanja. Dosta je zanimljiva tema i što se tiče hidrografske izmjere općenito u svijetu, jako malo je obrađenih tema, nekakvih projekata, tako da uvijek je zanimljivije to, tako nešto, nego obična geodezija koja nam je svakodnevna. Iz perspektive ovogodišnjih poplava ovakvi projekti mogu dati značajan doprinos u obrani. Ipak primarni cilj ove izmjere je priprema terena za projektiranje svojevrsnog pristaništa za kruzere s početka ove priče. Za te potrebe svoje stalno mjesto na tom potezu imaće revitalizirana stara teglenica koja se trenutno nalazi privezana uz obalu u Ruščici. Idejno rješenje već je izrađeno i uloga tog objekta na vodi bit će puno veća od samog prekrcavanja turista s kruzera. Slavonski Brod time bi konačno mogao dobiti i značajnu društvenu lokaciju na samoj rijeci Savi.